Jedna od stvari koja se pripisuje Isusu Hristu je to da je bio Bogo čovjek. To nije tačno. Isus Hrist, kada je bio na zemlji, nije bio Bogo čovjek, bio je samo čovjek. O tome govore mnogi spisi, čak i neki ne svetopisamski ili biblijski. Pa recimo o tome govori i simbol vjeri. Koji kaže, treći pasus, koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja sišao s nebesa i ovaplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek. Znači, jedan nebiblijski spis kaže da je sišao sa nebesa, ovaplotio se od Duha Svetoga. Što to znači? Odtjelovio se od Duha Svetoga i postao čovjek. Nije postao Bogo čovjek, nije postao ništa drugo do običan čovjek ko što smo svi mi danas na zemlji. Jer to je bitno da je on na zemlji bio čovjek. I zašto? Tu dolazimo i do pitanja zašto je Isus Hrist došao na zemlju. On je došao na zemlju da nama pokaže da se zakon koji je dao Bog, Gospod, može izvršiti. Da se sve njegove moralne tačke mogu ispoštovati. I zbog toga je Isus Hrist sam došao kao čovjek, da bi pokazao da se može pobijediti, da se mogu pobijediti sva iskušenja. I on je na zemlji bio samo čovjek. Evo jedne od potvrda toga. Kaže Matej 26. glava 39. stih. I otišavši malo pade na lice svoje molijeće i govoreći, Oče moj, ako je moguće da me mojiđe čaša ova, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. Dakle, Isus Hrist se moli nekome, moli se svom ocu. Kakva je potreba Isusa Hrista da se moli bilo, ako je on Bog, kome on ima da se moli? On je ovo sve stvorio. Bog je sve stvorio što vidimo. A ako je Isus Bog ili Bogočovjek, šta on ima kome da se moli? On je glavni, on je sve stvorio, nije kralj. Evo još jedan stih kaže, Matej 4. glava 1. stih. Tada Isusa odvede duh u pustinju da ga đavo kuša. Kao prvo, Gospod je stvorio đavola. Kako može đavo njega da kuša? Ako je Bog sam uspostavio pravila po kojim funkcioniše sve, šta ima đavo njega da iskušava? Smiješne stvari. Ne može njega đavo da iskušava. Ali može Isusa koji je na zemlji bio čovjek. Sjećamo se ovdje, Isus je bio gladan 40 dana, pa mu tek onda đavo postavlja neka određena pitanja i ne može da ga pobijedi, što je suštinski da Isusa čovjeka ne može đavo da pobijedi. Odakle je ovo Bogo čovjek došlo? To je najvjerovatnije, po mom mišljenju, nastalo ili došlo od onoga Bogorodica. Pa ako je Bogorodica, a vidjeli smo da nije, onda je Isus Bogo čovjek, jer koga Bogorodica može da rodi nego Boga. Dakle, Isus na zemlji dok je bio, nije bio Bogo čovjek. Mnogi to kažu, pa kao Isus je činio čuda. Dobro, Isus je činio čuda.
Ali Isusova čuda koje on činio nisu ni upola upoređeno ono što je činio Mojsije. Ilija, prorok, je činio čuda. Mnogi drugi proroci su činili čuda. Ali ne znači da su oni bili bogovi. Oni su bili samo ljudi. I Isus Hrist je na zemlji bio čovjek. I ništa više.